Bili smo u župi Rakov potok u crkvi Presveto srce Isusovo. Župa je osnovana 1945. godine odvajanjem od župe Sveti Martin pod Okićem. Za župnu crkvu određena je tadašnja kapela Presvetog srca Isusova u Rakovu potoku, koja je izgrađena 1903. godine. Zbog potrebe za većom crkvom, ta je kapela srušena 18. kolovoza 1995. godine i na istom mjestu sagrađena je današnja župna crkva. Crkvu je 1995. godine blagoslovio zagrebački nadbiskup kardinal Franjo Kuharić, a dovršenu i uređenu 2005. godine posvetio je kardinal Josip Bozanić. Pogledajte razgovor sa župnikom Ivanom Dužajćem i misu koju je predvodio u crkvi Presveto srce Isusovo. Obično se župe hvale svojom starinom. Ova se to ne može pohvaliti, ali zato ima stare korijene. Mi smo nastali od župe Svetog Martina pod Okićem, koja je srednjevjekovna, vrlo stara župa, a ova župa, ajmo zabilježiti 3 nekakva mala rariteta. A to je, ovdje je bila mala kapela, vrlo trošna, puno put popravljana i ljudi su 1995. gledajući razorenu Hrvatsku odlučili svojim snagama, ovo podvlačim posebice, svojim snagama odlučili napraviti ovu lijepu, simpatičnu, funkcionalnu crkvu. Ne veliku, ne i premalu. U svakom slučaju drugo što je značajno jeste da ju je župu osnovao 1945. godine blaženi Alojzije Stepinac. To ima posebnu svoju težinu. I treća posebnost ove župe jest da je kao župnik ovdje župnikovao blagopokojni Franjo Kuharić. Mi smo se odužili ovom bistom koja je ispred crkve, zahvaljujući mu na velikom strpljenju i hrabrosti. Mnogi će razumjeti zašto podvlačim ovu riječ hrabrost. Evo, zajedno sa svojim mještanima zaista njegujete ovu crkvu, zaista predivna je, puno je cvijeća, imate veliku pomoć vaših mještana. Vjerujem da moralnu veliku, to sam siguran, ali odazivaju se oni i u pripomoći. Naravno, mi to realiziramo onim snagama koje to mogu i znaju i nije nam to teško, nije to preveliko, ali veseli me da ljudi u tom procesu sudjeluju, ne da samo gledaju. Evo, danas smo snimili vašu cijelu misu od ovog vašeg programa u ove dane. Na kraju mise ste rekli kakav program imate dosta toga. Kažite nam nešto o ovoj misiji koju smo snimali danas i onaj dio programa koji slijedi još ispred vas. Mi nemamo nekakvi veliki program, to je skromno u nekakvim starim okvirima, ali ne damo se smesti, ono temeljno naglašavamo. A posebice sutra kad smo kod jedne kapelice koju smo isto vlastitim snagama uz dar jednog sumještanina napravili u tom zaselku gdje nije bilo nikakvog kršćanskog obilježja. Sad imamo tu prekrasnu malu montažnu kapelu, uzornu, kraj željezničke pruge, svima dostupnu i vidljivu, ali napravili smo jedno prekrasno raspelo, tako da to mjesto želimo malo kristijanizirati, pa i znakovima. A u nedjelju nastavljamo ovu istu temu Srca Isusova, jer ona je neiscrpna. Bez ljubavi i dobrote ne isplati se živjeti. Koliko ste vi dugo ovdje župnik, koliko vremena ste bili? Bilo bi mi logično onako da vidimo koliko još ima vremena. Kratko je ovo vrijeme. Bio sam 2 druge župe, odradio 2 šihte po 20 godina, ovdje sam 6. ljeto. Evo, obitelj Marović kao i ostale obitelji sudjeluju u radu vaše župe, ove crkve i zaista svojim dobrim dijelom pomažu vama, kako vama, tako i ostalim župljanima. A kažem, također i ostale obitelji koji pomažu u vašem radu. Ja vam kad se sjetim tog retrospektivnog, nekako kad se natrag okrenemo i sjetimo koji su tu ljudi sudjelovali, koji možda danas su negdje malo i u pozadini, ili su neki drugi došli na scenu, to je sve nevažno sada. Bitno je da župa napreduje i da vjerujem da među tim župljanima, kakav god ti glas bije,
da živi jedno srce koje kuca za svoju župu i želi joj dobrobit. Evo, gospodin Marović je pozvao svoje prijatelje s kojima je prije 60 godina upisao prvi razred ovdje u osnovnu školu. Pozvao ih je da dođe ovdje na misu, da sudjeluje malo u ovom dijelu koji ste vi itekako lijepo odradili tu misu. Što bi im rekli? I općenito poruka vašim vjernicima, odnosno mještanima, neka vaša poruka. Čujete, sve se može svesti na ovo što mi danas proslavljamo. Da imamo jedno oplemenjeno srce, jednu dobrotu koju ne treba smesti i koju ne treba uništiti sa svim tim, pa i ne dobrim događanjima. Ne se dati smesti, biti uspravni u vremenu, ne vječito kritizirati i voljeti i ljude, ali i domovinu svim srcem. Evo, na kraju misu ste najavili van ovih prostora jednu misu da ćete održati, pa nam kažete što je to. Vani, na nekom brežuljku ovdje podete. Dakle, bit će to je ta kapelica koju smo napravili prije 3 godine i svake godine 2 puta na godinu imamo dolje okupljanje i cijelo selo je tamo i mi se malo poslije toga imamo zakusku, malo se počastimo i proveselimo i naravno opet podsjetimo, jer je srce Marijino posjetio, opet te dobrote, ljubavi, strpljivosti koja je nasušno potrebita. Eto, mi vam zahvaljujemo na ovom razgovoru, na predivnoj emisiji na kojoj smo bili i želim vam uspješan rad u vašem budućem periodu. Hvala vam najljepše i svako vam dobro. Bog će znati od kojeg vremena se ovdje ljudi u skromnijim uvjetima skupljaju. Vjerujem da ta područna kapela Srca Isusova u Rakovom potoku je uvijek imala svoj značaj za ovdašnji život. Mi smo sada u jednom kontinuitetu. Mi sada pripadamo toj novoj obitelji koja je 1945. godine po odredbi Alojzija Stepinca, zagrebačkog nadbiskupa, određena da bude svoje tijelo. Mi smo ta zajednica koja i dalje čuva titular ovoga kraja, one kapelice koja je tu nekad bila. Reći ćemo koju rečenicu kasnije, što to zapravo u biblijskom ili crkvenom smislu znači. U svakom slučaju, kad god crkveno srce, uvijek mislimo na ljubav. A može li se išta na ovom svijetu mjeriti s ljubavlju Božjom? Pogledajte i zagledajte se samo u križ Isusa Krista i bit će vam sve jasno. Na njemu nema nikakve krivice, a prolazi kroz poniženje, kroz osudu ljudsku
na njem nema nikakve krivice. Dapače, da vašu i moju krivicu uzme na sebe. To je ljubav. Dati sebe drugome. Nismo uvijek bili sebe dali. Nekad nas je sapinjala sebičnost, pa molimo Boga da nam oprosti, da budemo ljudi za druge. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da zagriješim normalno, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim Blaženu Mariju, Pastra Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam naše grijehe i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, koji si poslan izliječiti srca slomljena, smiri se. Gospodine, smiri se. Kriste, koji si došao pozvati sve nas griješnike, smiri se. Kriste, smiri se. Gospodine, koji nas zagovorno svojim i štitiš i krijepiš, smiri se. Gospodine, smiri se. Slava Bogu na visini. I na zemlji miru ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslovljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni Isuse Kriste, Gospodine Bože, jagnječe Boži, Sine Bože, koji oduzimaš grijeh svijeta, smiluj nam se, koji oduzimaš grijeh svijeta, primi našu molitvu, koji sjedi s desne Otcu, smiluj nam se, jer ti si jedini sveti, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Kriste, sa svetim Duhom, u slavi Boga Otca. Amen. Pomolimo se. Gospodine, uresi nas krijepostima srca Isusova i ražari njegovom ljubavlju, da mu postanemo što slični i budemo dionici vječnoga otkupljenja. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Tvoja svetoga, Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Izvolite sjesti. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Efežanima. Braćo, blagosloven Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, on koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim u nebesima u Kristu. Tako, u njemu nas sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i neporočni pred njim. U ljubavi nas predodredi za posljedstvo, za sebe, po Isusu Kristu, prema dobrohodnosti svoje volje, na slavu slava svoje milosti. Njome nas zamilova u ljubljenome, u kome njegovom krvlju imamo otkupljenje, otpuštenje prijestupa po bogatstvu njegove milosti. Nju preobilno u nas uli, zajedno sa svom mudrošću i razumijevanjem, obznanivši nam tajstvo svoje volje po dobrohodnom naumu svojem, što ga prije u njemu zasnova, da se provede punina vremena. Uglaviti u Kristu sve, na nebesima i na zemlji. Riječi Gospodnje.
vidite kako je dobar Gospodin. Slušajte i vidite kako je dobar Gospodin. Blagoslivit ću Gospodina u svako doba. Njegova će mi hvala biti svakdan na ustima. Nek se Gospodinom duša moja hvali, nek čuju ponizni i nek se raduju. Slušajte i vidite kako je dobar Gospodin. Veličajte samom Gospodina, uzvisujmo ime njegovo zajedno. Tražio sam Gospodina i on me usliša, izbavi me od straha svakoga. Slušajte i vidite kako je dobar Gospodin. U njega gledajte i razveselite se, da se ne postide lica vaša. Eto, jadni papi i Gospodin ga čuje, izbavlja ga iz svih izglova. Slušajte i vidite kako je dobar Gospodin. Aleluja. Dođite k meni svi izmoreni i opterećeni, ja ću vas odmoriti, govori Gospodin. Aleluja. Svemogući vječni Bože, očisti moje srce i usne, da mogu dostojno vijestiti tvoju svetu blagu vijest. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Čitanje Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme okupljaju se oko Isusa griješnici i carinici da ga slušaju. Stoga farizeji i pismoznanci mrmljaju, ovaj prima griješnike i blago je s njima. Na to je Isus kazao u prispodobu, tko to od vas ako ima 100 ovaca, a iskupi jednu od njih, ne ostavi oni 99 u pustini, te pođe za izgubljenom dok je ne nađe. I kad je nađe, stavi je na ramena sav radostan, pa došao kući, sazove svoje prijatelje i susjede i rekne, radujte se sa mnom, nađo ovcu svoju izgubljenu. Kaže vam, tako će na nebu biti veća radost zbog jednog obraćenog griješnika, nego li zbog 99 pravednika kojima ne treba obraćati. Ili, pa je to žena, imali 10 drahma, pa izgubi jednu drahmu, ne zapali svjetiljku, pomete kuću, brižljivo pretraži dok je ne nađe. I kad je nađe, pozove prijateljice, susjede, pa će im, radujte se sa mnom, nađu drahmu što je bijak izgubila, tako kaže vam bude radost pred anđelima Božjim zbog jednog obraćenog griješnika. Riječ Gospodina. Slava tebi, Kriste. Evanđelskom riječi, nek se unište naši grijesi. Bogu hvala da smo u prilici opet proslavljati ime Nazorju. Bogu hvala da nam Bog daje toliko duhovne mudrosti da razumijemo i prihvatimo što se zapravo iza tog simbola krije. Vi u našem naravnom, redovitom životu poznajete izraze koji se odnose na današnju svetkovinu. Srčan biti. Vi znate sami da u našem životu, ako nešto ne čini sa zanosom, da vrlo brzo postaje neuvjerljivo. Ako to radiš mlako, mlitavo, onako profesionalno, da odradiš i zaradiš, a ne daješ srca i nisi srčan, onda ne činiš stvar do kraja. I za svakog i govora i djela morat malo biti prepoznato srčanost, da nam je stalo do toga, da smo emotivno prihvatili i zauzeli se. I znate iz našeg redovitog životnog izražavanja, on ima srce koje za druge kuca. To bi značilo, on ima srce nesebično. Ovom našem vučnom
kada nas sebičnost tjera do iznemoglosti da trpamo samo vlastiti trbuh, često puta premalo imamo tog srca za druge i za najbliže, za roditelje ili za djecu, kako god postavili, te tog srca koje se po svema daruje i za uzvrat ništa ne traži. To može samo Bog do kraja ispuniti. Mi uvijek imamo neku svoju sitnu zemaljsku računicu. Više ili manje. Dalje, znamo reći, gledaj, ti uvijek stvari gledaš čistim srcem. Ima ljudi koji uvijek gledaju negativno. I uvijek vrebaju i traže gdje će iščupati ono ružno, ono kompromitirano, ono često puta i nevica. Gledajte naše novine. Gledajte sebe. Što čitate? Da li vam je uopće vijest kada netko uspije? Kad je netko u poštenju nešto dobro i plemenito učinio? Nije vijest. Vijest je ona koja je puna negativnosti i nečistoće. A time mi trujemo vlastito srce. Jer ta čistoća srca jest temelj da prepoznajemo sadržaj vjere. Samo će oni Boga gledati koji su čistog srca, koji su bezazdani, koji su poštenjačine, ne računđije, poštenjačine. To je vrlo bitno. Dalje, onaj čovjek, ona žena ima široko srce. To ne znači da je bolesno srce, nego to znači da ima otvorenosti. Da nije u sebičnim okvirima samo za sebe. Da zna promišljati onome koji je ništa u rodbini nije. Koji ne mora biti čak niti u naciji isti, u vjeri isti. Jer ima široko srce i osjeća muku s onim Ukrajincima koji nam nisu ništa u rodbini. S onim u Gazi koji nam ništa nisu pokrenuli. Ali imamo široko srce da bismo htjeli u nevoljama i tjeskobama života biti od pomoći. I onaj čovjek ima meko srce. Da se nad nekim događajem razvježi do mjere da mu suze krenu. Ima osjećaj. Imate nekog koji je bešćutan. Može mu se bilo što dogoditi njega kao da se ne dotiče. Mi bi trebali imati tako nježno, mekano srce, osjetljivo srce. Dalje, znamo reći, taj si čovjek uzima i prima k srcu. Točno tako. I ova moja riječ bi trebala k vašem srcu doći. Ako se ona nastani u vašim odlukama i u vašem srcu, onda ona ima smisla. U protivnome, to je samo jedno blebetanje, pričanje, govorenje. A to ona nema nekog svog pametnog i dosljednog primjera. I onaj čovjek, onaj muškarac, svoju ženu voli svim srcem. To znači bez zadrške. Ne pogađa se. Mogu to reći obratno, jasno. To je ono što nas nosi. Mi ćemo ovdje danas imati dva para koji će to potvrditi svojim riječima. Ali u svakom slučaju i vi koji ste to učinili ili oni koji će učiniti, voljeti se mora srce. Moraš imati osjećaj za tu drugu osobu. Biblija još voli reći imati srce da mogu ispravno razmišljati. Odluke se donose u srcu, a ne u glavi. Malo je to logika drugčija nego što je mi danas imamo. I da ja sad ne dugulim dalje, iz ovog primjera evanđeoskoga mogli ste razvidno vidjeti kako srce ima Bog. Ako srce ima u našem doslovnom smislu, jer pod tom pojmujemo dobrotu i ljubav. Carinici i griješnici imaju jednu logiku da se one koji su griješni ne prima u dušu. I da se Bog
s njima ne bi smio družiti, jer se prlja. A ovdje mi vidimo da pače, da on takvu jednu ovcu koja je izgubljena ne samo zove, nego ju na rame uzima i posebnom skrbi odnosi je u svoju ruku. Koji ljubi bez sadržaja. I on se više raduje ovoj jednoj izgubljenoj nego onih 99 koje su odlučene. I to je činjenica. Jer ovi 99 gotovo nema. Svi smo mi izgubljene ovčice. Više ili manje. I potrebno nam je da Bog dođe i da nas uzme na ramena i da mi to osjetimo. Da to ne bude neko prigodno sad za proštenje i mi smo svoje riješili. Ne. Taj osjećaj mora trajati. On nas mora oplemenjivati i nositi. A mi moramo biti umješno mudri da onaj posao svakodnevni ne zanemarimo, ali niti da dušu ne osiromašimo do mjere da postanemo ljudi bez srca, bez duše. To ne mislim da se dogoditi. Zato danas, kad slavimo, pa i onu svetkovinu koju je Marija Alacoque u 17. stoljeću preporučila čitavoj crkvi da se obnovi u ljubavi prema Bogu, baš časteći srce Isusovo, i mi se zavjetujemo da ćemo rasti u toj dobroti unutarnjoj. I da se nećemo zaboriti i onda kada to ljudi ne prepoznaju, pa ni onda kada to preziru. Da ćemo ostati uspravno dosljedni Bogu koji nas ljubi bez uvjeta i bez zadrške. On svoj život propinje na križu u poniženju ljudske osude da nas učini vjernima i postojanima. Ne možeš u ljubavi očekivati da će voljeti samo jedan. Uvijek su potrebni dvoje, on i ona. I ako jedan zataji, više te ljubavi, ona je krhka, krnja, ona je uništena, ona je načina. Zato je potrebno, ako nas Bog ljubi, a to uopće nije pitanje, on je zaljubljen u nas, mi moramo odgovoriti ljubavlju. U protivnome ne slavimo ispravno ovaj blagdan. Neka Bog bude na pomoć, a mi stvorimo dobre odluke. Neka i Bog blagoslovi. Amen. Sad ćemo Bogu uputiti svoje molitve, baš danas na blagdan presvetog srca Isusova, i uskliknut ćemo zajedno: Gospodine, usliši nas. Daruj, Oče, svojoj crkvi obilje ljubavi za svakog čovjeka. Gospodine, usliši nas. Prosvijetli, Gospodine, pastire crkve duhom svoje mudrosti. Gospodine, usliši nas. Podržavaj, Bože, sve koji se zalažu za istinu, pravdu, slobodu i mir. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Očisti, Gospodine, oči i srca svima koji ne prepoznaju Tvoju ljubav. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Ojačaj, Oče, ovu zajednicu u svakodnevnoj službi braći i sestrama. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Očituj, Bože, svoju milosrdnu ljubav našim pokojnima i uvedi ih u svoje kraljevstvo. Molimo. Gospodine, usliši nas. Nebeski Oče, u riječima i djelima Isusa Krista prepoznali smo Tvoju ljubav prema svakom stvorenju. Molimo Te, udjeli nam milost Duha Svetoga, da se neprestano suobličujemo slici Tvoga Sina, našega Spasitelja, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Tvoga Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Izvolite sjesti. Amen.
braćo, da moja vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućem. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svetoj crkvi. Bože, milosrdni Oče, iz neizmjerne ljubavi darovao si nam svoga jedinca Isusa Krista. Molimo te da ti se zajedno s njime prinesemo i dostojno te slavimo. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodinu slava. I duhom tvojim. Vole srca Imamo od Gospodina. hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našem. Dostojno i pravedno. Uistinu je dostojno, pravedno, pravo i spasonosno da vazda i slavlje zahvaljujemo tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si se poslužio ovim našim smrtnim tijelom da nam dadeš lijek besmrtnosti. Sve ljude koji su u prvom čovjeku pali, sada spasavaš kao novom čovjeku Isusu Kristu, Gospodinu našem. Stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestolima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmo tvoje slave složno govorimo. Sveti, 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 Gospodin Bog Sabaoth, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Slavimo te, Oče sveti, velik si, sva si svoja djela mudro i s ljubavlju učinio. Čovjeka si sazdao na svoju sliku i povjerio mu skrb za cijeli svijet, da služi samo tebi stvoritelju, a svemu stvorenju gospodari. I kad je neposlušao, izgubio tvoje prijateljstvo, nisi ga ostavio pod vlašću smrti, nego si svima milosrdno pritekao u pomoć da te tražeći nađu. Više si puta ljudima savez spominio, poučavao i po prorocima da iščekuju spasitelja. I tako si, Oče sveti, ljubio svijet, da si nam u punini vremena poslao spasitelja, jedinorođenoga Sina svoga. Utjelovljen po Duhu Svetom, rođen od djevice Marije, živio je s nama u svemu jednak, osim u grijehu. Spasen je na vječno siromasima, otkupljenje sužnjima, tužnjima radosti. I da ispuni tvoj naum, predade se u smrt i uskrsneš jer mrtvi smrt uništi, život obnovi. I da ne živimo više sebi, već njemu koji za nas umrije i uskrsne, onima koji vjeruju, Oče, posla kao prvi dar od tebe Duha Svetoga, da on u svijetu djelo njegovo dovrši i izvrši svako i ovo posvećenje. Molimo te zato, Gospodine, neka Duh Sveti posveti ove darove, te postave, tijelom i krvom Gospodina našega Isusa Krista, da proslavimo ovo veliko tajstvo što nam ga On ostavi za savez vječni. I kada dođe čas da ga ti, Oče sveti, proslaviš, jer je ljubio svoje koji bijahu na svijetu, ljubio ih je do kraja. I dok su bili za večerom, on uze kruh, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako uze kališ pun roda trsova, tebi zahvali i dade svojim učenicima govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kališ moje krvi, novoga i vječnoga saveza koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo
činite meni na spomen. Ovo je tajna naše vjere. Zato i mi, Gospodine, slaveći sad, spomen čini svoga otkupljenja, spominjemo smrt Hristova, njegov silazak u carstvo mrtvih, ispovjedamo njegovo uskrsnuće, njegovo uzešašće tebi s desna, te iščekujući njegov slavni dolazak, prinosimo ti njegovo tijelo i krv, žrtvu tebi ugodnu, a svemu svijetu spasonosnu. Pogledaj, Gospodine, na žrtvu koju ti sam pripravi crkvi svojoj i dobrostivo daj da svi pričistnici i ovog jednog kruha i kaleža Duhom Svetim sabrani u jedno tijelo postanu živa žrtva na hvalu slave Tvoje. A sada, Gospodine, spomeni se svih oni za koje ti prinosimo ovu žrtvu. Ponajprije Agate i Stjepana Prudena, Danice Ivana Ladovića, Josipa Prodara, Vinka i Slavka Slunskog, Stjepana Korena, Mije i Barice Mikuša i obitelji, Tome i Ljubice Mihelec i obitelji. Daj da oni koji su krštenjem urasli u smrtoga Sina postanu dionicima i njegova uskrsnuća. Oče blagi, daj svima nama, djeci svoji, da s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s tvojim apostolima i svetima postignemo baštinu nebesku u Tvome kraljevstvu, gdje ćemo te sa svim stvorenjem oslobođeni raspadljivosti, grijeha i smrti, slaviti po Kristu, našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu, i s Kristom i u Kristu. Tebi, Bogu Otcu svemogući, u jedinstvu Tvoja svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Svaki onaj koji se u životu opredjeljuje da će poštivati drugoga, da će prihvaćati i neprijatelja, da će suditi blago i da će uvijek biti na strani oni koji su nezaštićeni, slabi, ugroženi. Svaki je taj istinski štovatelj srca Isusa. I to činimo u hodu, svakim danom provjeravajući koliko smo dosljedni. Daj Bože da shvatimo s kakvom ljubavlju mi ljubimo braću, s takvom će nas ljubavlju Bog zamilovati u vječnosti.
Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir, jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji, nek je s vama. Dajte si Kristov mir. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganče. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ, zdravit će duša moja. I odredi da dođe tek
Pričestili smo se, Gospodine, sakramentom Tvoje ljubavi. Usredno te molimo da na zemlji nalikujemo na Krista, te u nebu budemo dionici njegove slave. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Zahvaljujem svima koji su sudjelovali u pripremu za naše proštenje. U nedelju ćemo iščitati sva imena, a bilo nas je baš lijepo broj u sebi do nas vanjski, koji smo dvorište uređivali i okruženje, i došli su 3 gospođe i riješili unutrašnjost, tako da vam je cijeli prostor reprezentativan, takav kako on jeste. Danas na večer ćemo sa okolnim malosvećenicima imati tu centralnu, najvažniju proštenjansku misu. Su nam ljudi na poslu, zauzeti su, jasno. U 19 sati bit će ta večernja misa. Sutra ćemo sve skupo odseliti na onaj mali prežuljak u Gorvatima, u onoj simpatičnoj kapeli, gdje ćemo na čast bezgriješnom srcu Mariji odslužiti večernju misu. Nasmiraju ga. To je naše trotnevlje, tako smo ciljali kad smo im pravili kapelu, da nam to bude jedan paket, srce Isusovo i Marijino, nekako to ima žive logike. I u nedjelju ćemo malo nastaviti miješajući, miksajući nedjelju sa blagdanom srca Isusova. Malo ćemo davati jedne i druge boje. U svakom slučaju bitno je da pošaljete svoje i da oni sudjeluju u tome, ono kako ja se volim malo i porugati. Neće to doći neki ljudi sa strane, Bog zna od kuda, to su malo njih i rijetki. Mi nosimo veličinu toga proštenja. To je naš imenak. To je naša svetovina. Ja vjerujem da ste u tome bili odlični i zahvaljujem obiteljima i Mikuša i obitelji Marović koji su nam dali novce da vidite ovu reprezentativnu sliku u cvijeću. I jednako tako i Silviji koja se potrudila i učestvovala cijeli dan da vam to stavi u formu. Jer to anđeli ne nose, to je ruka ljudska napravila. Hoću reći, to nije baš tako ni lako, a zagledati je najizgodnije. Kad treba ruku staviti, onda baš to i nije tako. Ja sam cijeli dan to bio jučer i definitivno. I puno sam proštenja jučer doživio ovdje, baš onak zgodno. Hoću reći i zahvaljujem njima svima koji su se uvijek se potrude i sjete da nam ostane u lijepom nekakvom milijeu čitavo naše proštenje. Daj Bože da nam dani proteku onako kako si sami i očekujemo. Na groblju je križ pozicioniran, on će biti tijekom tjedna dovršavan, onako kako ritam će odrediti sam izvođač, ali meni je bitno da smo mi pozicionirali, da mi idemo k nekakvom cilju, a treći još čeka svoju poziciju i njega ćemo onako u jednom dogovornom stilu postaviti negdje, već imamo i nekakvu B alternativu, pa ćemo kao i uvijek moraš imati nekakvu izlaznu strategiju. Pomolili se jesmo i ja vam sad predlažem da se još pomolimo na kraju s litanijama srca Isusa. Vi razumijete to svema, da je to jasno. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, Sine, Otkupitelju svijeta Bože, Duše sveti Bože, Svetotrojstvo jedan Bože, srce Isusovo u krilu djevice Majke od Duha Svetoga sazdana. Srce Isusovo se riječju Božjom bitno sjedinjeno. Srce Isusovo veličanstva beskrajnoga. Srce Isusovo hrame Božji sveti. Srce Isusovo šatore višnjika. Srce Isusovo kućo Božja i vrata nebeska. Srce Isusovo žarko ognjište ljubavi. Srce Isusovo pravdo i ljubavi posebno.
Srce Isusovo, dobrote i ljubavi puno. Srce Isusovo, krijeposti sviju bezdno. Srce Isusovo, svake hvale predostojno. Srce Isusovo, kralju i središte sviju srdaca. Srce Isusovo, kojem je sve blago mudrosti i znanja. Srce Isusovo, u kojem prebiva sva punina božanstva. Srce Isusovo, koje je Ocu vrlo umiljeno. Srce Isusovo, od kojega punine svimi pririsima. Srce Isusovo, strpljivo i mnogoga milosrđa. Srce Isusovo, bogato za sve koji zazivaju tebe. Srce Isusovo, izvore života i svetosti. Srce Isusovo, pomirbo grijeha naših. Srce Isusovo, nasićeno pogrdama. Srce Isusovo, satrveno zbog opačina naših. Srce Isusovo, do smrti poslušno. Srce Isusovo, kopljem probodeno. Srce Isusovo, izvore svake utjehe. Srce Isusovo, živote i uskrsnuće naše. Srce Isusovo, žrtvo za grijehe. Srce Isusovo, spasenje onima koji se u te ufaju. Srce Isusovo, ufanje onima koji u tebi umiru. Srce Isusovo, milino sviju sveti. Isuse, blaga i ponizna srca, pomolimo se svemogući vječni Bože, pogledaj na srce preljubljenoga Sina svojega i na hvale i zadovoljštine koje ime griješnika tebe prikazuje i onima koji milosrđe tvoje mole, ti oproštenje udijeli u milostivlje u ime istoga Sina Isusa Krista koji s tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Na čast srcu Isusovu i srcu Marijinu, za umrlu braću koje smo spomenuli u samoj misiji i za one koji se danas obilježavaju 60 obljetnicu događanja vezanih i uz ovu crkvu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milostivna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Svim našim umrlima pokoj vječni dar Gospodine. Nek počivaju u miru duši. Malo dodirnite i proštenje kroz gvirci i te stečevine koje obično idu, vi ćete ugasiti svjetlo i ventilator. Gospodin s vama. Sve nek vas blagoslovi svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Idite s mirom duše.